Počinje dnevnik, poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ministar zdravstva Vili Beroš, Hrvatska liječnička komora i Hrvatska udruga bolničkih liječnika osudili su napad na psihijatricu Alviru Kojić u Virovitici. Državni inspektorat je i dalje u lovu na one koji su neopravdano povećali cijene nakon uvođenja eura. Najviše onih koji krše zakon tvrde iz inspektorata je među pekarima, ugostiteljima i frizerima. No frizeri tvrde suprotno, poručuju da ih se kažnjava bez osnove. Diljem županije s provedbama kreću projekti iz treće faze programa zapošljavanja Žena za želi. Ugovori su danas uručeni u Vinkovcima i u Otoku. Predstava Tena Kronika raspada jedne ljepote osvojila je nagradu Zlatni studio za najbolju predstavu. U društvu redatelja Dražena Ferenčine nagradu je na svečanoj dodjeli u Zagrebu primio Zdenko Rečić, ravnatelj Vinkovačkog kazališta Joza Ivakić. Ministar zdravstva Vili Beroš osudio je napad na liječnicu u Virovitici, a Hrvatska liječnička komora upozorila je da taj događaj ponovno ukazuje na težinu liječničkog posla, jer su na radnim mjestima kontinuirano izloženi verbalnom i fizičkom nasilju. Napadom je zgroženi HUBOL. Bolnički liječnici upozoravaju da su liječničke organizacije višekratno upozoravale na nedovoljnu razinu sigurnosti u zdravstvenim ustanovama. Podsjetimo, u privatnoj psihijatriji ordinaciji u Virovitici u subotu je teško ozlijeđena psihijatrica Elvira Kojić kada je na nju nožem nasrnula pacijentica, zadavši joj više ubodnih rana po cijelom tijelu. U poslijepodnevnim satima zaprimljena je na objedinjeni hitni bolnički prijem u Virovitičkoj bolnici, a u večernjim satima je operirana. Ozljede su sanirane, liječnica je hemodinamski stabilno, vitalne funkcije su u redu. Naravno, sve dalje ovisi o samom stanju liječnice i oporavku. Privatna ordinacija liječnice je u samoj neposrednoj blizini ulaza u opću bolnicu Virovitica, tako da naravno da i sam put je skraćen bio u smislu zbrinjavanja i intervencije. Prva skupina pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva otišla je na obuku za avione Rafale u zrakoplovnu bazu Francuskog ratnog zrakoplovstva u Mont-de-Marsanu, a trajat će 15 mjeseci, priopćilo je danas Ministarstvo obrane. Vjerujem kako će piloti Hrvatskog ratnog zrakoplovstva znanjima i vještinama koje posjeduju za vrijeme obuke u Francuskoj uspješno savladavati sve izazove i zadaće koje će ova obuka pred njih postaviti, rekao je ministar obrane Mario Banožić. Dodao je kako je za uspješan završetak obuke nužna i visoka motiviranost pilota. Naši piloti kroz sve ove godine pokazuju vrhunsku spremnost, predanost i motiviranost za čuvanje hrvatskog neba, istaknuo je. U Ministarstvu obrane podsjećaju kako je prva skupina zrakoplovno-tehničkog osoblja za održavanje aviona otišla na obuku u studenom prošle godine, a postupno će se na obuku u Francusko ratno zrakoplovstvo i tvrtke proizvođača aviona, opreme i naoružanja uputiti oko 90 pripadnika različitih specijalnosti. Nakon eksplozije cijena koje su Hrvate pogodile u siječnju po uvođenju eura, Državni inspektorat i dalje je u lovu na one koji su ih neopravdano povećali. U Vukovarsko-srijemskoj županiji inspektori su do sada pronašli 21 slučaj nepoštene poslovne prakse. Najviše onih koji krše zakon, tvrde iz inspektorata, je među pekarima, ugostiteljima i frizerima. Cijene su podigli i do 18%. No frizeri tvrde suprotno i vladi poručuju: kažnjavate nas bez osnove. Ne bi li zaustavila strelovit skok cijena i udar na džepove građana, koji je u siječnju nakon uvođenja eura pogodio potrošače, vlada je na teren poslala inspektore Državnog inspektorata da pronađu one koji su ulazak u eurozonu iskoristili za neopravdano podizanje cijena. Najviše prekršitelja, kažu iz inspektorata, pronašli su među pekarima, ugostiteljima i frizerima,
pa tako sada svoje kazne sa strepnjom iščekuju i frizeri u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Svakodnevno mi se neko javi, znači evo i danas imala poziv od kolegice iz Županje, bili su joj u nadzoru 3. siječnja, dobila je jučer rješenje, mora platiti kaznu u roku od 8 dana u visini 5000 kuna, to je negdje 600 i nešto eura. Svakodnevno joj se kaže javljaju novi kolege čije su cjenike pregledali inspektori, pa sada čekaju rješenja o kaznama. A neopravdanog podizanja cijena kod frizera, tvrdi Maul, nije bilo. Podigli su ih minimalno kao reakciju na poskupljenje energenata i repromaterijala. Realno vam je to poskupilo, sad ne mogu garantirati za sve nas, ali za većinu nas frizera, od 60 lipa pa maksimalno do 5-6 kuna. Frizeri, pojašnjava, cijenu svojih usluga ne mijenjaju na mjesečnoj osnovi, kao što to čini i na zgorivom. Oni na povećanje cijena repromaterijala reagiraju na godišnjoj osnovi, pa su tako učinili i sada. I tada se taj naš odskok u cijenama primijeti, zato što mi tada smo dizali, ne znam, za tipa 5 kuna ili 10 kuna, zato što se nama kroz cijelu godinu cijena povećava. Ali mi ne vršimo te takve promjene, jer mi uvijek imamo neke zalihe boja, zalihe materijala, pa se to kroz godinu ili kroz tih par mjeseci prelomi na te zalihe. Njoj inspekcija, kaže, još nije pokucala na vrata, no sigurna je da će je posjetiti, posebice nakon što je stala uz bok svojim kolegama. Kazne li ju tvrdi, to će za nju značiti zatvaranje salona. Meni to znači ključ u bravu. Doslovno. Da. Znači, 5000, vaše poslovanje je u takvim uvjetima da 5000 kuna vama znači ključ u bravu. Tako je. Da li ćete platiti tu kaznu? Ja mi tek platim. Kao i većina obrtničkih cehova, Maul smatra kako vlada za kažnjavanje nema osnove, te poziva sve kolege da kazne koje im ovih dana stignu na kućne adrese ne plaćaju. Tako, ja sam komunicirala sa HOK-om, gospođa mi se javila i rekla je da ne plaćamo kaznu, da se žalimo na kazne. Jer ovo je naše ustavno pravo. Mi sad želimo sva prava. Ona je, kaže, za salon založila kuću i ne platili ratu hipoteke, njena je obitelj na ulici. Stoga poručuje, nikada država privatnom sektoru nije određivala cijene. Ako ja ne platim ratu kredita, meni će banka sjest na kuću. Što znači da moja obitelj mora izaći van iz kuće. Ko to mene pita? Gdje je tada bila država kad sam ja dizala kredit? Iz državnog inspektorata kažu kako postupaju u skladu sa zakonskim ovlastima, te da su frizeri i ugostitelji svoje cijene digli u prosjeku za 16 do 18%. U Vukovarsko-srijemskoj županiji do sada su proveli 85 nadzora i pronašli 21 prekršitelja. Zbog prekršaja nepoštene poslovne prakse iz članka 149 Zakona o zaštiti potrošača u tijeku je izricanje novčanih kazni prema poslovnim subjektima koji su neopravdano povećali cijene nakon 31. prosinca 2022. godine, odnosno od 1. siječnja 2023. pa do dana inspekcijskog nadzora. Novčane kazne propisane su u iznosu od 1327 eura do 26544 eura za pravne osobe, od 1327 eura do 1990 eura za odgovornu osobu u pravnoj osobi, od 663 eura do 1990 eura za fizičku osobu obrtnika, trgovca i pružatelja usluga. Inspekcija državnog inspektorata i dalje će svaka inspekcija u dijelu svoje nadležnosti nastaviti koordinirano i kontinuirano obavljati inspekcijske nadzore, a sve u cilju zaštite potrošača. Sudeći prema reakcijama obrtnika na terenu, koliko će ih državi kazne platiti odmah, a koliko se odlučiti na tužbe, ostaje za vidjeti. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske proveli su kriminalističko istraživanje nad 59-godišnjim hrvatskim državljaninom i 60-godišnjim državljaninom Bosne i Hercegovine zbog sumnje da su počinili kaznena djela, utaja poreza ili carine, krivotvorenje službene ili poslovne isprave i povreda obveze vođenja trgovačkih i poslovnih knjiga. Osumnjičenici su tijekom 2018. godine kao odgovorne osobe jednog
trgovačkog društva iz Vukovarsko-srijemske županije u poslovnim knjigama tog društva evidentirali račune drugih tuzemnih trgovačkih društava, svjesni kako su ti računi nevjerodostojni za umanjenje porezne osnovice, a s ciljem da navedeno trgovačko društvo neosnovanim korištenjem pretporeza izbjegne porezno zaduženje i plaćanje poreza, pa su takvim nezakonitim poslovanjem izbjegli obvezu plaćanja poreza, čime su oštetili državni proračun Republike Hrvatske za iznos od oko pola milijuna eura. Nadležnom državnom odvjetništvu je dostavljeno odgovarajuće izvješće. Izvijestili su iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske. S ciljem pomoći i podrške starim osobama i osobama u nepovoljnom položaju na tržištu rada, grad Vinkovci nositelj je i treće faze projekta iz programa zapošljavanja žena za želi. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić uručio je danas 30 ugovora Vinkovčankama koje su dobile posao u okviru ovog projekta, kojim će biti obuhvaćeno 240 korisnika. Partneri na projektu su područni ured Vinkovci Hrvatskog zavoda za socijalni rad i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Ukupna vrijednost projekta je gotovo 200.000 eura. Višestruki je značaj projekta za želi. Uz smanjenje nezaposlenosti i povećanje kvalitete života krajnjih korisnika, benefite imaju i članovi obitelji. Otići na posao, a imati kući stariju osobu koja ne može sama funkcionirati je velika briga. A kroz projekt za želi mi smo olakšali svima njima donekle tu situaciju. Posebice korisnicima, starijim i osobama u nepovoljnom položaju. Dobro, to je pomoć u čišćenju, donošenju lijekova, prehrane i više vole razgovor. Bude dana da kažu, hajde sjedi da malo popričamo. Jer njima jako dobro dođe komunikacija sa psihološkog gledišta. Volim dosta pričati, no, imam uvijek osmijeh, ono, mislim, uvijek ono kad dobro jutro, kako ste, jeste dobro i tako, znate, to njima je vrlo značilo puno, ono, lijep ulazak u kuću. Cilj projekta je omogućiti zapošljavanje žena u gradu Vinkovcima s ciljem smanjenja nezaposlenosti i rizika od siromaštva te povećanje kvalitete života krajnjih korisnika. Projekt traje 8 mjeseci, od toga će 6 mjeseci žene biti zaposlene. Pripadnice su znači teže ranjivih skupina koje su bile u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje koji je ujedno i partner na projektu zajedno sa Centrom za socijalnu skrb. Nastojalo se, kako je istaknuto, udovoljiti zahtjevima svih korisnika. Prema riječima pročelnice Upravnog odjela za društvene djelatnosti Andreje Vinković, u pripremi projekta kontaktirane su župne zajednice i udruge koje okupljaju građane treće životne dobi i osobe s invaliditetom, a kako bi im dostavili svoje prijedloge korisnika. Jer ponekad onaj krajnji korisnik ovog projekta nema dostup niti internetu, pa možda i ne zna za provedbu ovog projekta, pa smo evo nastali na ovaj način doprijeti uistinu do onih kojima je to potreba. Na popisu ih je 240 i o njima će skrbiti 30 žena. Ovo je projekt gdje smo dobili manje žena nego što smo imali do sada, znači umjesto dosadašnjih 50, sada zapošljavamo 30 žena. Međutim, nastali smo s obzirom da je one obuhvaćaju manje broj korisnika, da ipak smanjimo tu razliku i da ostavimo što veći broj korisnika, tako da će svaka žena ove godine umjesto dosadašnjih 6 obilaziti 8. Prilike 1440 paketa će im biti podijeljeno. Ukupna vrijednost projekta je gotovo 200.000 eura. Financiran je iz Europskog socijalnog fonda operativni program Učinkovitost ljudskih potencijala 2014-2020 i traje do kolovoza ove godine. I u najmlađem Vukovarsko-srijemskom gradu danas su potpisani novi ugovori u sklopu programa za Želi 3. Kroz projekt čiji je nositelj grad Otok, žene koje se nalaze u teško zapošljivim skupinama na tržištu rada skrbit će za 300 starijih i nemoćnih osoba kojima je potrebna pomoć. Projekt je u 100% iznosu financiran iz Europskog socijalnog fonda.
U gradu Otoku potpisivanjem ugovora i službeno je započela treća faza programa za Zaželi. Želim raditi, želim pomoći. Po treći put zaposlene su Mirela i Katica koje se raduju ponovnom susretu sa svojim korisnicima. Naravno da se osjećamo sretno, zadovoljno. Već sam radila u dva projekta, ovo je sada faza treća. Također i naši korisnici su zadovoljni, željno nas iščekuju. Dosta ih je i napuštenih sami su u biti, djeca su im daleko. Pa na neki način mi ispunjavamo tu samoću. Program je ovo koji će trajati 6 mjeseci, a 70-ak žena brinuće o starim i nemoćnim osobama kojih je na ovom području nekoliko stotina. I ono što je najvažnije u cijeloj ovoj priči, to su naši korisnici. Samo kroz ova dva projekta je 372 korisnika plus ovi koje pokriva LAG. Dakle, možemo reći ovog trenutka na području Otoka i Komletinaca ne postoji ni jedna starija osoba o kojoj treba brinuti, a da nije u našem programu. Žene su ovo koje savjesno i marljivo rade svoj posao. Naprave sve što je korisnicima, starijim i nemoćnim osobama potrebno. Od pomoći u kućanskim poslovima do nabavke namirnica, lijekova i pratnje kod liječnika. Plus i jedna psihološka pomoć gdje naše korisnice najviše vole, naši korisnici ili korisnice kako god, najviše vole kada mi njima dođemo, porazgovaramo s njima, je li netko otvori vrata. Većinom su to ljudi koji su sami korisnici. Program za Zaželi pridonosi višestrukim ciljevima. Osim što su starije i nemoćne osobe zbrinute, njime se pomaže i ženama koje su kontinuirano nailazile na niz poteškoća na tržištu rada. Naš sam projekt je veoma značajan kako za žene koje rade, tako i za naše korisnike. Na obostrano zadovoljstvo, naravno, to je jedna veoma pozitivna priča i hvale vrijedan projekt. Možemo ovog trenutka reći da smo stvarno napravili dobar posao. Vrijednost ova dva projekta je svaki po 200.000 eura, dakle radi se i o vrlo dobrim prihodima i sredstvima koja će doći na područje našega grada. Korisnici programa za Zaželi, kao i zaposlene žene u sklopu njega, nadaju se kako će nakon treće faze biti i četvrta. Gradonačelnik otkriva kako bi fazom 4 žene mogle biti zaposlene na 3 godine. Ministarstvo navijestilo je da će ta četvrta faza biti 3 godine i to nas raduje, to je važno za sve naše korisnike i da imamo taj kontinuitet koji je po meni vrlo važan. Grad Otok još je jednom pokazao kako se uspješno bori protiv nezaposlenosti, a istovremeno brine o svojim najstarijim sugrađanima. Provedbom programa i planiranjem novog mnogo toga dobiva smisao. Stariji nisu sami i osjećaju kako zajednica brine o njima, a žene koje su do danas bile nezaposlene imaju osjećaj sigurnosti. Dobre vijesti iz umjetničkih krugova. Predstava Tena, kronika raspada jedne ljepote osvojila je nagradu Zlatni studio za najbolju predstavu. Nastala je u koprodukciji Vinkovačkog gradskog kazališta Joza Ivakić, Gradskog kazališta Požega, Dramskog kazališta Gavela, Ludens teatra i Centra za cjeloživotno učenje i kulturu Bjelovar. Premijerno je odigrana pred vinkovačkom publikom krajem prošle godine. Nagradu je na svečanoj dodjeli u Zagrebu primio ravnatelj Vinkovačko kazališta Zdenko Rečić u društvu redatelja Dražena Ferenčine. Od najboljeg filma pa sve do radijskog glasa. Čak 63 je nominiranih u nizu kategorija. Stručni žiri je predložio najzapaženije, a publika je svojim glasovima birala najbolje i odabrala. Vinkovčanima je bio najvažniji izbor za najbolju kazališnu predstavu. Najboljom predstavom proglašena je Tena, kronika raspada jedne ljepote. Dobiti ovakvu nagradu potvrda je dobrog rada, ali i potvrda koliko Vinkovčani vole kazalište. Ponosno ističe ravnatelj Gradskog kazališta Zdenko Rečić. Ja sam ponosan definitivno. Sigurno su i djelatnici kazališta u svakom slučaju svi ponosni, ali i mi Vinkovčani možemo biti ponosni, jer naše kazalište je vrlo visoko smješteno u kazališnom svijetu Hrvatske. Treba istaknuti i kako je u kategoriji kazalište glumci. Zlatni studio za najboljeg glumca osvojio Filip Šovagović za ulogu oca Jerka u predstavi Tena, kronika raspada jedne ljepote.
Ja mislim da je to jedna potvrda dobrog rada. Jer kazalište, naše kazalište je dobilo najveći broj zlatnih studija poslije HNK Zagreb. Podsjetimo, prije dvije godine čak tri zlatna studija obogatila su Vinkovačko kazalište. U kategoriji najbolja muška kazališna uloga Zlatni studio otišao je u ruke Miroslava Čabraje za ulogu Mate u predstavi Štajga. Mateja Marušić osvojila je nagradu najbolje novo lice u kazalištu i na filmu, a predstava Štajga Ivane Šojat u režiji Jasmina Novljakovića osvojila je Zlatni studio u kategoriji najbolja predstava. Nisu odmah došle nagrade, znači trebalo je, što bi se reklo, puno truda, puno vjere u ljude s kojima radiš, vjere u sebe, imati nekakve ambicije i želje da se nešto dobro napravi. Predstavom Tena kronika Raspada jedne ljepote nastala je suradnjom koproducenata Gradsko dramsko kazalište Gavela, Gradsko kazalište Joza Ivakić Vinkovci, Ludens teatra, Centra za cjelovito učenje i kulturu Bjelovar i Gradsko kazalište Požega. Podsjetimo, prva je premijera odigrana pred domaćom publikom krajem prošle godine. Kad nabrajam ove koproducente, pa onako razmišljamo, pazite, kad ja nekom nudim koprodukciju da rade s nama i oni prihvate. Pa ja mislim da je i to potvrda da ljudi van Vinkovaca vjeruju da mi ovdje nešto dobro radimo. A Zlatni studio je potvrda toga. Ova nagrada je nagrada svih Vinkovčana i svih onih koji su nas podržali da dobijemo najveće medijske nagrade u Hrvatskoj. Zahvalno govori Rečić te naglašava. Tena je na neki način možda sad naša trenutno najpoznatija predstava u Hrvatskoj i šire. Znate li što je to sreća i gdje je naći? Naša ekipa dobila je zadatak izaći na ulice Vinkovaca i za vas provjeriti što Vinkovčane čini sretnima i u kojoj mjeri su zapravo sretni. Evo što su zabilježili. Sreća je jedna od onih riječi koja je po mnogima i najvažnija od svih, a za koju nitko zapravo ne zna točno značenje. Sreća zapravo nema definiciju, jer mjerenje sreće je procjena samoga sebe. Ali odakle ona dolazi? Rađa li se ona unutar nas samih ili se budi izazvana i potaknuta nekim vanjskim utjecajima? Sve su to pitanja koje smo zajedno s građanima Vinkovaca pokušali odgonetnuti. Jeste li sretni? Jesam. Jesam. Ja vrlo. Je li to bilo ironija ili... Pa dobro, polu ironija. Pa dobro je. Ne mogu se požaliti, samo nek ne bude gore. Sloboda, sigurnost, zdravlje, položaj u društvu, materijalna dobra, unutarnji mir, sve se to spominje kao definicija sreće. Ipak, složni su građani, obiteljsko zajedništvo je ono što im pruža najveću radost. Što vam život čini sretnim? Obitelj. Uh-huh. Obitelj na prvo mjesto, onda posao, prijatelji, to je to. Samo obitelj nek je zdrava. Sve ostalo nije važno. Što vaš život čini sretnim? Pa sitne stvari. Na primjer? Pa na primjer da si zdrav, da imaš malo više novaca i tako. Sve sam u životu manje više riješio. Djeca rade, imam krasne unuke, svi smo zdravi. Volim mjesto gdje živim, volim svoju državu gdje živim. Navijam da bude mir. I to je to. I dok je većini u najvećem postotku obitelj ta koja im pruža sreću i radost, složni su građani, kolektivno se izgubio osjećaj zajedništva, empatije i suosjećanja. Kad ste se zadnji put nasmijali od srca? Od srca? Pa najviše s klinicima se nasmijem od srca. Znači li da su zapravo djeca i obitelj razlog za vašu najveću sreću? Tako je, tako je. Kada ste se zadnji put nasmijali od srca? Pa evo sad s vama. Da. Jesu li ljudi nekoć bili sretni nego danas? Što mislite? Jesu. Jesu. Više su se družili, a sada ne znam da li je ta korona možda utjecala. Dobro, ima još i od rata. Ali uzmimo, više su ljudi zatvoreni, onako, nema tog druženja toliko. Mislim, barem ja mislim, a sad ne znam. Jedno je sigurno, vlastitu sreću ne određuju situacije ljudi s kojima se susrećemo u životu, već interpretacije tih iskustava. Stoga u većini slučajeva se može reći, sretan si onoliko koliko želiš biti sretan, ako se sve skupa stavi u kontekst svakodnevnih stvari, a svakodnevica je nešto čega nitko ne može pobjeći. Ipak, na ulicama Vinkovaca sve češće po licima građana može se primijetiti nedostatak zadovoljstva vlastitim životom.
Imate li osjećaj da ovako kad šetate gradom, da su ljudi zapravo onako često smrknuti i neveseli? I previše. Što mislite, čemu je to razlog? Ne znam, neopravdano kod nekih nezadovoljstvo, ali neopravdano doslovce, razumijete? Jer kod nas vam je u Imotskom, ako ne može zašto sekira, metnemo kamen, kamenčić u cipalu, da je nažulja, onda smo nesretni i tako. Mislite li da su ljudi u Vukovarsko-srijemskoj županiji malo manje sretni nego ljudi u ostatku Hrvatske? A ne mislim. Ne mislim, ipak mi svi jednako dišemo. Bilo kako bilo, složni su građani, izvor one prave, istinske i dugotrajne sreće koja nas čini poletnima bez obzira na kaos u životu i potiče nas da hodamo sunčanom stranom ulice, nalazi se u nama samima. Sreća je u malim stvarima, a upravo na njih često zaboravljamo. Uživati u zalasku sunca, opuštati se u mirisnoj kupci ili se jednostavno prepustiti trenutku. I bilo je ovo sve u dnevniku prije odjave. Podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Ministar zdravstva Vili Beroš, Hrvatska liječnička komora i Hrvatska udruga bolničkih liječnika osudili su napad na psihijatricu Alviru Kojić u Virovitici. Državni inspektorat i dalje je u lovu na one koji su neopravdano povećali cijene nakon uvođenja eura. Najviše onih koji krše zakon tvrde iz inspektorata je među pekarima, ugostiteljima i frizerima. No frizeri tvrde suprotno, poručuju da ih se kažnjava bez osnove. Diljem županije s provedbama kreću projekti iz treće faze programa zapošljavanja Žena za želi. Ugovori su danas uručeni u Vinkovcima i u Otoku. Predstava Tena Kronika raspada jedne ljepote osvojila je nagradu Zlatni studio za najbolju predstavu. U društvu redatelja Dražena Ferenčine nagradu je na svečanoj dodjeli u Zagrebu primio Zdenko Rečić, ravnatelj Vinkovačkog kazališta Joza Ivakić. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.